Nedžad Hodžić, kandidat za zastupnika nacionalnih manjina na predizbornoj javnoj tribini u Splitu, govoreći o odnosu saborskih zastupnika prema obvezama koje proizlaze iz njihova statusa, upozorio je na činjenicu da mnogi ulaskom u Sabor zaboravljaju zašto su izabrani. Praksa primanja plaće samo zato što netko ima status saborskog zastupnika, a bez rada i odgovornosti, neprihvatljiva je i mora se mijenjati, tvrdi Hodžić. Kad bi oni izašli iz stranačkih rovova i počeli brinuti brigu kad su već izabrani, neovisno iz koje stranke o svom biračkom tijelu, oni bi mogli znati kad kojeg birača boli zub, a ne reagirati na krupne probleme. Ja sam tome svjedočio, to se definitivno mora promijeniti, mora se brzo reagirati jer u sporoj reakciji ćemo doći još u goru situaciju. Promjena parlamentarne prakse važna je i zbog stanja u kojem se Hrvatska trenutačno nalazi. Potrebno je, tvrdi Hodžić, svu pamet ove zemlje staviti na kup i pokrenuti procese izlaska iz krize, jer u protivnom prijeti grčki scenarij. Promjene su, dodaje, nužne na svim razinama. Dolazim iz poduzetništva, dakle znam točno sve slabosti ovog društva. Ova krizna situacija je pokazala smiješne situacije da se nama kad jedva likvidno preživljavamo ovrhama, na primjer, naplaćuju članarine u gospodarskoj komori. Kad nam se za zakašnjenja pored zateznih kamata od poreznih vlasti šalju i kazne. Dakle, onaj put kad trebamo pomoć, nama se u stvari još više tereta stavlja na pleća. Ta praksa mora stati, dakle moramo se okrenuti onima koji stvaraju i staviti naše radnike u prvi plan, a ne činovnike i birokrate koji u stvari na sve ove načine se financiraju. Posla je jako puno, problemi su veliki, mi ćemo dati apsolutno doprinos i našim znanjem, iskustvom i dinamičnošću da se iz ove krize izađe čim prije. Hodžić budućnost Hrvatske vidi u Europskoj uniji, a kao važan segment politike prema susjedima ističe potrebu podupiranja jedinstvene, nedjeljive Bosne i Hercegovine, kao države jednakopravnih naroda.